Bok, dobrodošli u prezentaciju vezanu uz 20. tjedan mozga koji će se baviti temom mozak i digitalna evolucija. U ovoj prezentaciji ćemo govoriti o mozgu i kako je naša povezanost sa internetom, igricama i kompjuterima utjecala na naš mozak. Što vi mislite što je to zapravo mozak? Kako mozak izgleda i gdje se mozak nalazi? Koje su njegove funkcije? Mozak je ova tu mala, okrugla, naborana tvorba i nalazi se inače u našoj glavi. On, zajedno sa kralježničnom moždinom ili leđnom moždinom, čini središnji živčani sustav. I makar je tako mali, zapravo je odgovoran za kontrolu gotovo svih funkcija našeg tijela. I zato je bitno da ga dobro i zaštitimo. Zato oko mozga imamo lubanju, isto kao što i oko leđne moždine imamo kralježnicu, dakle kost, koja je čvrsta i štiti mozak od udaraca i leđnu moždinu od udaraca i ozljeda. Također unutar te lubanje imamo i nešto tekućine koja se zove likvor, koja također štiti mozak od ozljeda. Kao što vidite na slici desno, vidite gore mozak, ova roza okrugla tvorba, iz nje se nastavlja kralježnična moždina. U sredini. Ovi mali žuti končići, to su naši živci. Oni su nam odgovorni za povezivanje mozga sa ostatkom našeg tijela. Mozak ima puno funkcija i osim što nam služi za razmišljanje, služi nam i za zapravo pokretanje cijelog našeg tijela, a isto tako i za osjećanje svega što doživljavamo iz okoline. Naš mozak se sastoji zapravo od 3 dijela. Od ove žute tvorbe, to je veliki mozak, zeleno nam je mali mozak, a ovo tamno ljubičasto nam je moždano deblo. A moždano deblo se nastavlja u rozu duguljastu tvorbu, što je zapravo leđna moždina. Veliki mozak nam je zadužen za govor, za računanje, za vid, za sluh, zapravo on nam šalje informacije za pokretanje bilo kojeg dijela našeg tijela. A mali mozak sve te pokrete onda koordinira, omogućuje nam ravnotežu. Znači, ako želiš tehnicirati dobro loptu, onda moraš imati dobro razvijen mali mozak. A ovo ljubičasto, moždano deblo, nam služi za neke procese o kojima baš i ne razmišljamo i događaju se sami od sebe, a to su kao disanje ili kucanje našeg srca. Siguran sam da ste svi već čuli da čovjek ima zapravo 5 osjeta i svaki dio mozga je zadužen za neki od njih. Pa tako imamo vid, njuh, okus, sluh i dodir. I sad ću vam pokazati koji dijelovi mozga su zaduženi za svaki od tih. Prvo imamo vid. Centar za vid se nalazi u našem stražnjem dijelu mozga, ovdje zaokružen crvenim krugom. Na ovoj slici ljubičastim krugom je označen centar za njuh koji se nalazi sa prednje donje strane mozga. Ovdje je plavim krugom označen centar za okus koji zapravo ne možemo u potpunosti vidjeti, nego samo njegov mali dio viri prema van. Zelenim krugom je označen centar za sluh. Na ovoj slici zelenom crtom označen je središnji žlijeb mozga. Sa stražnje strane tog žlijeba imamo jedan nabor mozga koji je zadužen za osjet dodira. I svaki dio tog nabora je zadužen za osjet dodira iz određenog dijela tijela. Pa će tako jedan dio tog nabora biti zadužen za osjet dodira iz glave, jedan za osjet dodira iz nogu, jedan za osjet dodira iz ruku i tako dalje. Dok s prednje strane tog žlijeba plavim krugom je označen centar mozga koji je zadužen za kretanje određenih dijelova tijela. Pa će tako jedan dio tog nabora s prednje strane žlijeba
biti zadužen za pokretanje glave, jedan za pokretanje ruku, a jedan za pokretanje nogu i tako dalje. Vjerovatno vas zanima kako naš mozak uspijeva raditi sve ove stvari. Kada bismo uvećali mozak jako puno puta i ušli u njegov mikrosvijet, vidjeli bi da se on sastoji od hrpetine sitnih niti koje se zovu neuroni. Te sitne niti su međusobno isprepletene i povezane i tvore jednu kompliciranu, ogromnu mrežu, koja na nekim mjestima jača, a na nekim mjestima slabi. Primjer toga je recimo dok ste učili voziti bicikl. Na početku ste morali paziti kako držite guvernal, morali ste paziti kako krećete pedale, gledati cestu i sl. I tada vam je ta mreža bila dosta slaba. Kako ste učili, ta mreža je ojačala i vi više niste morali paziti na te sve stvari, nego je išlo samo od sebe. Sada vjerojatno više uopće ne razmišljate o tome kako vozite bicikl. Tako, kada neke stvari puno učite i puno ponavljate, vaša mreža neurona jača, a ako to ne ponavljate, onda ta mreža slabi i dolazi do zaboravljanja. Jeste li znali da vaši neuroni stvaraju i šalju više poruka nego svi mobiteli na svijetu? I kada bismo skupili sve neurone u jednom mozgu, mogli bi proizvesti dovoljno struje za napajanje jedne žarulje. Malo dijete, kada se rodi, ima otprilike 100 milijardi neurona. I naravno, kako starimo, dio tih neurona odumre i taj broj se malo smanjuje. Ali i dalje nam ostaje jako puno neurona. Naši neuroni su jako dobro međusobno povezani. I svaki taj mali spoj između dva naša neurona se zove sinapsa. Taj spoj vidimo na ovoj slici. Kroz taj spoj naši neuroni komuniciraju i šalju si međusobno informacije i poruke. I neke te sinapse ili spojevi jačaju ako se puno koriste, a neki slabe. Ako slabe, to zovemo zaboravljanje. I zaboravljanje nije loša stvar, jer nam omogućuje da te neurone koje ne koristimo toliko preraspodijelimo i počnemo ih koristiti za neke bitnije stvari. Tako se naš mozak može mijenjati i postati bolji. Jel znate možda koliko brzo se šire informacije kroz naš mozak? Najbrža vlakna, najbrži neuroni u našem tijelu provode signale ili informacije brzinom od 120 metara po sekundi, a najsporija samo pola metra po sekundi. Na ovoj animaciji možete vidjeti dva neurona kako međusobno izmjenjuju informacije. A sada nešto malo o tome kako se mozak kroz evoluciju zapravo razvio. Prvi živčani sustav se pojavio kod životinja prije otprilike 600 milijuna godina. I te životinje zapravo nisu imale pravi mozak. Pravi mozak će se pojaviti tek nešto malo kasnije. Prva životinja koja je imala pravi mozak je bio ovaj člankonožac tu na slici, koji se razvio otprilike prije 500 milijuna godina. Spužve su jedne od rijetkih životinja koje nemaju uopće nikakav živčani sustav, pa tako ni mozak. A sada nešto malo o neobičnim mozgovima u životinjskom svijetu. Neke vrste paukova imaju jako velike mozgove i zauzimaju skoro cijelo njihovo tijelo, a protežu se čak i kroz njihove noge i služi im za zastavljanje onih velikih mreža za lov plijena. Dalje, imamo slona koji ima najviše neurona u životinjskom svijetu, čak 3 puta više nego čovjek, a najveći mozak ima kit, dok najmanji mozak ima crv, a pijavica ima čak 32 mozga. Dalje imamo koale.
koale su poznate po tome da vole puno spavati i da nisu baš najinteligentnije životinje. A to je zato što jedu eukaliptus. Inače mozak koristi jako puno energije. A s obzirom da koale jedu eukaliptus koji ima jako malo hranjivih tvari, one ne mogu skupiti dovoljno energije da njihov mozak može funkcionirati normalno. Zato se njihov mozak nikad nije razvio. I kada bi koale jele bilo šta drugo osim eukaliptusa, možda bi bila malo inteligentnije. Ali to ne rade. Ljudi nemaju ni blizu najveći mozak u životinjskom svijetu, ali svejedno su najinteligentnija vrsta na zemlji. Ljudski mozak je težak svega 1,5 kg. I kada bismo ga uspoređivali po veličini s nekim drugim životinjama, vidjeli bi da je mozak kita ili slona puno veći. Slonov mozak teži 5 kg, a kitov mozak čak 9 kg. Ali to ih ne čini najinteligentnijima ili više inteligentnijima od nas. Ali svejedno, ako bi uzeli u obzir veličinu mozga i veličinu našeg tijela, mi zapravo imamo jako veliki mozak. A taj naš mozak se u zadnjih 3 milijuna godina od pojave prvog pračovjeka, Australopithekusa, povećao se čak 3 puta. Prije je bio otprilike pola kile, a sada je čak 1,5 kg. Što mislite, jesu li životinje sa velikim mozgovima pametnije od onih životinja s malim mozgovima? Pa vjerojatno ste već i sami to primijetili da su veće životinje obično pametnije od onih manjih. Pa tako recimo vaš pas vjerojatno pametniji od neke male ribice ili ptice. Pa tako veličina zapravo je bitna, ali nije jedino bitna. I kada pogledamo veličinu mozga današnjeg čovjeka i neandertalca, vidjeli bi da je mozak neandertalca bio nešto malo veći od našeg mozga. Ali je naš mozak puno kompleksniji. I kao što ste već vidjeli na prvim slajdovima, naš mozak je jako naboran, onako je zgužvan, kao zgužvana nogometna lopta. E pa, mozak neandertalaca nije bio toliko zgužvan. To je zato što ta površina našeg mozga je jako bitna za učenje i za inteligenciju. I što neka životinja ima više zgužvani mozak, to znači da je njezin mozak više razvijen. Tako recimo ove koale koje spavaju cijeli dan, njihov mozak je dosta gladak. Dok je naš mozak, koji se cijelo vrijeme koristi za nešto, puno naboraniji. E sada, kako se naš mozak zapravo razvija tako dobro? E pa, na primjeru koale smo vidjeli da se njen mozak nije dovoljno razvio zato što se nije dobro hranila. E pa ljudi, kada su izumili kuhanje, su mogli jesti puno više i dobiti puno više energije i njihov mozak, koji troši inače jako puno energije, se mogao puno bolje razvijati, imao je puno bolje uvjete da postane nešto više. Po čemu se čovjek zapravo najviše razlikuje od drugih životinja? E pa najvažnija razlika koja je omogućila evoluciju čovjeka je jezik. I pomoću jezika ljudi su mogli bolje komunicirati, mogli su bolje formirati neke planove, ideje, mogli su se u konačnici bolje zaštititi od bilo kakvih opasnosti koje su vrebale iz divljine. Sada ćemo napraviti jedan kratki eksperiment. Pogledajte video i pokušajte izbrojati koliko puta su se ljudi u bijelim majicama dodali loptom.
Točan odgovor je 15. Jeste li uspjeli izbrojati točan broj dodavanja? I ako jeste, jeste li vidjeli gorilu? Ako ste vidjeli gorilu, jeste li uspjeli izbrojati točan broj dodavanja? Vjerujem da većina vas nije uspjela napraviti jedno i drugo. A zašto je to tako? Pa kao što vidite, dosta je teško obraćati pažnju na dvije različite stvari. Isto tako kad gledate u svoje mobitele, teško je zapaziti bilo šta drugo. A to se najbolje vidi u prometu, jer se dosta prometnih nesreća događa baš zato što ljudi gledaju mobitele i ne primjećuju stvari oko sebe. Jeste li znali da većina naših tinejdžera gleda u svoj mobitel svakih 10 minuta, a da dosta odraslih od 7 dana u tjednu čak 2 cijela dana provede na internetu. A neka djeca čak mlađe od 6 godina pristupaju na internet. Razmislite o tome koje su pozitivne, a koje negativne strane ove naše digitalne evolucije. Prodiskutirajte sa svojom voditeljicom grupe i pokrenite video nakon toga. Sada kada ste porazgovarali sa svojom voditeljicom grupe o tome koje su pozitivne, a koje negativne strane digitalizacije, još jednom ćemo to ponoviti. Od pozitivnih strana, dakle, imamo veliku dostupnost informacija kojima onda stječemo nova znanja i vještine, možemo pronaći nove ideje, nove hobije, a tako i lakše komuniciramo s ljudima u teženim situacijama kao što je ova pandemija. Također imamo opciju lakšeg izražavanja. Među ostalim, ljudi koji igraju igrice su kasnije bolji u stvarima kao što su recimo robotska kirurgija. A od negativnih strana te digitalizacije imamo veliko fizičko propadanje, znači djeca više nisu aktivna, ne bave se toliko sportom, pa onda postaje debela, pretila, imaju različitih kardiovaskularnih problema, dijabetes i sl. Osim toga, tu je i veća količina stresa, a također djeca koja puno igra igrica i puno su na mobitelu imaju smanjenu pažnju i memoriju. S obzirom da je sve lako dostupno, onda se više ne koncentriramo toliko na pamćenje velikog broja informacija, nego računamo na to da ćemo sve lako pronaći na internetu. Evo jedne fore igre. Gledajte u ovu sliku 30 sekundi i nakon tih 30 sekundi pokušajte se sjetiti što više pojmova sa slike. Pobjednik je onaj koji se sjeti više stvari sa slike. Nakon toga probajte ovu igru. Jedan dječak ili djevojčica neka pogleda sobu u kojoj se nalazi. Nakon toga mora izaći van. A vi svi ostali morate promijeniti nešto u toj sobi. Nakon toga se ta osoba vrati u sobu i pokuša pronaći što se promijenilo. Ako uspije, dobiva bod. I onaj ko skupi najviše bodova je pobjednik. Što mislite kako možete pomoći svom mozgu da bolje funkcionira? Pa prvo možete početi sa dobrom prehranom. Probajte jesti hranu koja nema puno konzervansa, umjetnih okusa i umjetnih boja. Istraživanja su pokazala da djeca koja se zdravije hrane imaju bolje rezultate u školi i na IQ testiranjima. Također, vježbanje pomaže mozgu jer povećava dotok krvi u mozak. I onda lakše učimo. A kada već vježbate, recimo vozite bicikl ili rolate, morate nositi kacigu jer bilo kakva ozljeda glave može oštetiti neurone. Također, spavanje omogućava mozgu da zapamti sve ono što smo naučili. I naravno družite se. I kada učite ili radite nešto, probajte se koncentrirati samo na to, a ne gledati svako malo na mobitel. Osim toga, vježbajte svoj mozak i svoje neuronske veze, tako da čitate, svirate, slikate, rješavate zagonetke i sl. Hvala na pažnji, nadam se da vam je ovo bilo korisno i zabavno i pozdrav od studentske sekcije za neuroznanost.